Memorijalni centar Faust Vrančić kao ekskluzivna moderna institucija nova je turistička ponuda na otoku Prviću, gradu Vodicama i Šibensko-kninskoj županiji. Projekt smo snimali dok se centar još gradio u siječnju 2012. Tada su sugovornici otkrili kako predviđaju znatno povećanje broja posjetitelja na otoku Prviću, što će imati utjecaja na lokalno malo i srednje poduzetništvo. Je li projekt priveden kraju i je li se pokazao uspješnim, pogledajmo u reportaži koja slijedi. Do Prvića najbrže možete doći ukrcate li se na prvi brodić usidren u Vodičkoj luci. Šipurine i Prvić luka dva su mjesta koja možete posjetiti na tom otoku, a od 14. rujna 2012. godine otvoren je i memorijalni centar Faust Vrančić, koji ćete uočiti čim pristanete u Prvić luku. Riječ je o projektu na kojem se radilo godinama, a sufinancirala ga je Europska unija. Mali otok skriva velike tajne. Reći će vam lokalno stanovništvo kad ih pitate što za njih znači memorijalni centar. Lokalno stanovništvo je poduprlo sam razvoj ove turističke ponude. Mi je memorijalni centar računamo kao kulturno-turističku ponudu i u planu je otvaranje suvenirnice gdje će svi otočni proizvođači moći izložiti svoje proizvode. Između ostalog ugostitelji i hotel i hostel koji tu radi u svoju ponudu uvrštavaju i posjet. A da ne govorim o brodarima koji imaju jedan razlog više, i sam hotel Olimpija je ostvario jednu kontakt vezu s nama iz Vodica i oni svoj kongresni turizam, u svoju ponudu kongresnog turizma uvrštavaju i posjet našem memorijalnom centru. Je ponuda u turističkom pogledu bogatija u odnosu na prije za samo mjesto i za čitavu regiju. Ljudi me svakodnevno zaustavljaju i pitaju njih stotine dnevno gdje je, kad radi, kad je otvoren, kad mogu vidjeti masa ljudi. Svakodnevno. Otok Prvić trenutačno broji 350 ležajeva koje nudi svim radoznalim turistima željnima kulture i prirodne ljepote. Memorijalni centar mnogo je pridonio razvoju turizma tog malog, a s druge strane tako velikog otoka koji skriva jednog od najvećih hrvatskih izumitelja, našeg Leonarda da Vincija. Vrlo smo zadovoljni do sadašnjom posjetom otoka Prvića i muzeja, posebno iz razloga što bilježimo zadnje dvije godine dosta veliki porast. Također moram reći ovdje da se otvorio novi hostel u Prvić luci, što je također dodatan poticaj da gosti dolazi i ostaju u Prvić luci. Jedna nova dodana vrijednost turizmu Vodica, odnosno otoka Prvića, samim time i grada Vodica, tako da evo već sada dosta ljudi zna za Fausta, zna za Prvić i sve više ga istražuju i zainteresirani su doći, tako da sigurno u budućnosti, kako se bude to dalje taj projekt razvijao, naravno ovo je sad početak infrastruktura, a sada treba taj projekt razvijati i sa svojim pričama i sa novim ponudama, tako da sigurno će to pokazati se kao jako uspješan projekt. Memorijalni centar posvećen poznatom hrvatskom polihistoru, jezikoslovcu, izumitelju, inženjeru, svećeniku, biskupu Faustu Vrančiću, koji je živio na otoku Prviću i čiji se grob nalazi u crkvi u Prvić luci, posjetiteljima nudi nezaboravan doživljaj. Tako se u vanjskom dijelu centra mogu razgledati Faustovi izumi u prirodnoj veličini kao što su viseći most, mlin za masline i padobranac. Stalni muzejski postav nudi uz makete Faustovih izuma prikaz života i rada Fausta Vrančića multimedijalnim sustavom koji na inventivan način igrom svjetla, video prikaza, audio podlogom i određenom interakcijom posjetitelja osigurava da posjetitelji osjete svu inventivnost i briljantnost uma Fausta Vrančića. Kod stranaca, to je onaj dio koji ja najviše volim vezan za ovaj posao, jedan efekt oduševljenja. Otok je vrlo mali i niko ne očekuje jednu ovakvu instituciju na Prviću i oduševljeni su upravo zato što je cijeli centar koncipiran na multimediji i interaktivnom doživljaju. Znači nije strogo gledaj i ne diraj, već mogu oni participirati sami u tome, tako da stranci odlaze oduševljeni jer ne očekuju u biti ovakav vid ponude na otoku. Das ist ein so modern gestaltetes Museum. Es ist ganz toll modern, auch die Geräte sind neu hergestellt, das gefällt mir sehr, sehr gut. Auch für kleine Kinder ist sehr interessant, weil normalerweise die Kinder gehen ja nicht so gerne ins Museum. Aber die Kinder, die haben Freude und Spaß drinnen und dabei können sie auch Menge lernen. Das ist ganz toll.
Europska kulturna baština jedan je od najstarijih i najvažnijih generatora turizma koji je održao svoju glavnu ulogu u europskom turizmu sve do danas. Sve veći broj gradova i regija u EU razvija turističke strategije bazirajući se na promicanju kulturne baštine, što dovodi do ubrzanog rasta brojnih kulturnih atrakcija. Ulaskom u EU kroz strukturne fondove možemo ulagati još više kako bismo bili konkurentni turističkom ponudom u svijetu, jer sunce i more već dugo nisu jedino što se traži.